Nakon sjajne premijerne sezone hokejaša Medveščaka u KHL-u, ako ste mislili da se o hokeju ne priča, varate se. U Hrvatskoj je posljednjih sezona iznimno popularna inačica hokeja, kažemo tako na suhome, inline hokej. Inače, hokejaški sport sličan hokeju na koturajkama. Dosta sličnosti s ledenim sportom, a ipak tako različit. Puno je zahtjevnije nego hokej na ledu i nema kontakt igre. Znači, kako je na ledu udarac tijelom, to je nedozvoljeno, osim u blizini bande gdje ima tog nekakvog rimplanja i to je to. 37 država ima reprezentacije u inline hokeju, uključujući Hrvatsku. Vani je ovo normalna stvar, nažalost kod nas se ovakvi manji sportovi užasno teško razvijaju, pogotovo zato što ljudi u gradu vrlo teško reagiraju na takve nove sportove i nadamo se da će prepoznat neke stvari u ovome, jer svaki klinac se danas rola u stanu, u kući, pred kućom, na parkiralištu, bilo koje, znači može provoditi ovaj sport u bilo kojem trenutku i 12 mjeseci tokom godine. Mislim da za razvoj koordinacije, snage i bilo kakvih drugih stvari role su idealne. Marko Lovrenčić poznato je naše hokejaško ime, naravno vezano uz reprezentaciju Hrvatske i Medveščak posebno uz Ebel priču. No rad s mladima poziv je koji je objeručke prihvatio i to u inline hokeju. Marko je oduševljen kako je sport primljen u Hrvatskoj. Strahovitom brzinom se razvija inline hokej u Hrvatskoj. Svakako poruka mladim sportašima, prije svega roditeljima, je jasna. No gdje se isti mogu upoznati sa ovim sportom, onako direktno? Na našem web portalu pogledati, to je www.ihkmunje.com. To je na Velesevu pored klizališta. Na subotu i nedjelju imamo školu rolanja, znači bez hokeja, gdje je nam toliko pozitivno sve se dešava i toliko klinaca da jednostavno imamo čak i listu čekanja.